Proračun općine Medulin za 2020. godinu iznosi 125 milijuna i 645 tisuća kuna i nešto je manje u usporedbi s ovogodišnjim. Većinom glasova izglasan je na nedavnoj sjednici općinskog vijeća. Smatramo da je stvarno proračun realan i razvojni. Razvojni obzirom da nas evo i 2020. čeka realizacija mnogih novih projekata čije smo već realizaciju započeli prijašnjih godina i evo nadamo se u 2020. da će oni zaista biti zaokruženi i realizirani. Nekoliko je velikih projekata koji se planiraju realizirati i to prihodima iz proračuna te sredstvima Europske unije. Jedan od njih je dječji vrtić Pomer, za čiju je gradnju već provedena javna nabava. I tu smo od EU fondova dobili iznos od 5 milijuna i 620 tisuća kuna, a iz vlastitih sredstava ćemo uložiti još 1 milijon 650 tisuća kuna. Najznačajniji projekt za Medulin poslije škole je svakako realizacija male zaobilaznice koju planiramo već dugi niz godina. Evo, rješavali smo dugi niz godina imovinsko-pravne odnose i sad je stvarno vrijeme da se krene u njenu realizaciju kako bi se olakšao promet kroz centar Medulina. Za nju će se izdvojiti 7 milijuna i 160 tisuća kuna. Osim toga, tu je i realizacija europskih projekata koji su već ugovoreni. To je Park povijesti Banjole. Iz projekta Interreg dobit ćemo 3 milijona i 75 tisuća kuna. Iz Fonda za zaštitu okoliša nabavit će se nove kante za odlaganje otpada i tu ćemo dobiti 1 milijon i 600 tisuća kuna. I neki manji projekti, Čuvajmo srce, Rastimo u šport i Wi-Fi for EU u ukupnom iznosu od 1 387 000 kuna. Za kulturu, sport i socijalni program izdvajanja su predviđena na razini ovogodišnjeg proračuna.